Ladies and gentlemen, World Darts Championship. Svjetsko prvenstvo u Pikadu, najveći božićni TV događaj, pratite ekskluzivno na sportskoj televiziji. U Londonu, 96 najboljih svjetskih Pikado igrača, kroz 16 dana natjecat će se za titulu svjetskog prvaka u Pikadu i nagradni fond od 2,5 milijuna funti. Naši stručni komentatori uz vrhunsku produkciju osigurat će vam nezaboravan sportski događaj. Pratite nas uživo od 13.12. uključujući veliko finale na samu novu godinu. Svjetsko prvenstvo u Pikadu donosi Darts Point. Darts Point.